U prošlom videu pokazali smo kako izraditi jeftini solarni kolektor za zagrijavanje potrošne tople vode i to bez nekog predzanja i uz pomoć jeftinih ručnih alata. No kolektori su samo dio kompletnog solarnog sustava, pa ćemo vam sada pokazati kako izraditi solarni spremnik u kojem će se skladištiti voda zagrijana energijom sunca. Bitno je napomenuti da ovo nije najjeftiniji način izrade solarnog spremnika. Mi smo htjeli napraviti spremnik koji će biti dugotrajan i lak za čišćenje, pa koristimo bačvu za vino od nehrđajućeg čelika. I dalje će takav spremnik biti višestruko jeftiniji od bilo kojeg kupovnog solarnog spremnika. Na internetu postoje brojna rješenja kako se može izraditi i još jeftiniji spremnik od recimo plastične bačve ili čak drveta obloženog vodonepropusnom folijom. Mi smatramo da je bačva za vino nekako najbolji kompromis između kvalitete i cijene. Za potrebe snimanja ovog videa koristimo bačvu od 150 litara, no isto rješenje se bez problema može primijeniti i sa većim spremnicima od recimo 200 ili čak 300 litara. Pa krenimo s izradom. Spremnik koji ćemo izraditi je spremnik otvorenog tipa, dakle nije tlačni spremnik, što znači da se razlikuje od komercijalnih modela utoliko što voda u njemu nije pod tlakom. Zbog toga ovakav spremnik mora stajati na povišenom u odnosu na mjesto gdje želimo trošiti toplu vodu. Ako imate kuću, idealno mjesto za spremnik bilo bi potkrovlje, tako da visinska razlika bude što veća, pa time i pritisak koji ćete dobiti. Ulaz hladne vode riješili smo pomoću ventila s plovkom, kakav se koristi za punjenje WC kotlića. Njega ćemo instalirati pri vrhu spremnika, tako da se automatski otvara kad nivo vode u spremniku padne, to jest za vrijeme potrošnje tople vode. Ispust koji se standardno nalazi na dnu svake bačve za vino iskoristit ćemo kao izlaz tople vode. Kada u neku posudu stavimo toplu vodu, proticanjem vremena doći će do pojave koja se zove stratifikacija. To znači da zbog razlike u gustoći topla voda unutar spremnika putuje prema vrhu, a hladna pada na dno spremnika. Zbog tog efekta potrebno je napraviti još neke intervencije kako bi stvar funkcionirala. Za početak ćemo dodati jednu bakrenu cijev unutar spremnika spojenu na ispust kako bi se topla voda vukla s gornjeg dijela gdje je najtoplija. Također, hladna voda koja ulazi u spremnik može rashladiti toplu vodu koncentriranu pri vrhu, pa ćemo je prisilno spustiti na dno pomoću druge bakrene cijevi. Kada kupujete bačvu od nehrđajućeg čelika, bilo bi dobro ako možete naći neku sa što manje otvora. Idealno bi bilo ako možete naći bačvu koja ima samo jedan ispust od pola cola na dnu. Izradu započinjemo montiranjem ventila s plovkom. Trebamo odvrnuti plastičnu maticu koja se na njemu nalazi i pomoću nje označiti mjesto na bačvi gdje ćemo instalirati ovaj ventil. Želimo da ventil bude što višlje. Pomoću svrdla za nehrđajući čelik promjera 8 mm izbušimo rupu na stranici metalne bačve. Zatim pomoću alata za širenje rupa proširimo rupu na odgovarajuću mjeru te montiramo ventil. Izmjerimo koliko će dugačka trebati biti cijev za produljenje ulaza hladne vode. Bakrenu cijev promjera 22 mm režemo na zadanu mjeru. Pokušavamo postići da je ulaz hladne vode na što nižoj točci spremnika, ali ipak nekoliko centimetara iznad dna.
Kraj cijevi namažemo silikonom i umetnemo ventil s plovkom. Zasad ćemo ovaj sklop ostaviti sa strane kako bi se silikon stvrdnuo. Jednostavni ventil od pola cola montiramo na izlazu na baču i pomoću teflonske trake. Zatim trebamo pripremiti dodatak za izlaz tople vode koji smo već ranije spomenuli. Od cijevi promjera 15 mm najprije izrezujemo kraći komad od 4 cm. Pomoću koljena ga spojimo s duljim komadom i umetnemo za probu u bačvu. Cijev promjera 15 mm lako ulazi u ventil s unutarnje strane jer je unutarnji promjer montiranog ventila tek nešto širi od 15 mm. Označimo mjesto na kojem ćemo rezati cijev. Zatim postupkom mekog lotanja spojimo bakrene cijevi. Sve krajeve koji se lotaju moramo detaljno očistiti pomoću za to predviđene spužvice i namazati pastom za meko lotanje. Zatim spoj grijemo plinskim brenerom. Kada pasta, koja je inače siva, postane srebrne boje, onda još malo grijemo i zatim dodamo žicu za lotanje. Dovoljno je spoj taknuti žicom i ona će se rastopiti te ispuniti spoj. Kad se zalotani spoj potpuno ohladi, možemo ga obrisati i vrh namazati silikonom te umetnuti u ventil unutar bačve. Silikon će biti dovoljno čvrst da drži cijev unutar ventila jer ondje nema visokog tlaka.
Ako ste pogledali prethodni video, znate da kroz solarne kolektore prolazi solarni fluid koji je zapravo tekućina otporna na smrzavanje, tako da se nikad ne može desiti da fluid smrzne što bi uzrokovalo pucanje cijevi unutar kolektora. Kemijskim rječnikom taj fluid se zove propilenglikol. Solarni fluid se ne smije miješati s vodom unutar spremnika, pa zato trebamo izraditi bakrenu zavojnicu kroz koju će prolaziti zagrijani fluid, istovremeno predajući svoju toplinu vodi. Ovo još nazivamo i solarni krug. Zagrijana voda putem cijevi ide do zavojnice, to jest izmjenjivača topline, gdje predaje svoju toplinu vodi i zatim se tako ohlađeni fluid vraća nazad u kolektore. U situacijama kada nema dovoljno sunčeve svjetlosti da bi se kolektori zagrijali, pumpa se isključuje i solarni krug miruje do prve prilike. Zavojnicu ćemo izraditi od bakrene cijevi promjera 18 mm, stijenke 1 mm i trebamo kupiti 10 metara takve cijevi u kolutu. Najprije trebamo odrezati bilo kakve neravne krajeve. Budući da je bakar relativno mekan, neće biti prevelik problem namotati ovu cijev u zavojnicu. No bitno je da imamo dobar kalup odgovarajućih dimenzija. Mi smo u našem skladištu u zelenoj akciji našli ovu rolu papira koja je prilično tvrda i odgovarajućih je dimenzija, no možete koristiti i bilo što drugo, samo da je čvrsto i zaobljeno. Moramo ostaviti dovoljno dugačke krajeve za ulaz i izlaz solarne tekućine. Zatim na poklopcu koji je došao s bačvom moramo izbušiti rupe za ulaz i izlaz. Budući da je bakar mekan i fleksibilan, dovoljno je otprilike izmjeriti gdje će doći rupe za ulaz i izlaz solarne tekućine. S obzirom da želimo da bakrena zavojnica bude uronjena u vodu bez dodirivanja dna,
Izradit ćemo graničnike od kratkih komada cijevi promjera 22 mm koji će zavojnicu držati u odgovarajućoj poziciji. Graničnike ćemo također pričvrstiti postupkom lotanja. Na ulaz i izlaz za solarnu tekućinu trebamo zalotati mjedeni holender koji će nam omogućiti naknadno spajanje sa ostatkom solarne instalacije. Do sad se vjerojatno silikon na ventilu za ulaz hladne vode stvrdnuo, pa ga možemo trajno montirati. Budući da želimo da solarni spremnik zadržava vodu zagrijanu što duže, moramo ga izolirati. Krećemo od dna prema gore. Postolje koje dolazi s bačvom ćemo iskoristiti kao nosač izolacije. Komad kartona izrezan na pravu mjeru s utorima će nam poslužiti kako bi držao izolaciju u mjestu.
Budući da nam je ostalo kamene vune od izrade kolektora, odlučili smo je iskoristiti za izolaciju spremnika. S obzirom da je opasna za rukovanje, obavezno nosite zaštitna sredstva. Osim vune, za izolaciju se mogu koristiti i razni drugi materijali kao što je recimo spužva. Ploče kamene vune ćemo privremeno uz bačvu pričvrstiti ljepljivom trakom. Zatim koristimo stretch foliju kako bismo vunu stegnuli i učinili kompaktnom. Također pomoću stretch folije sprječavamo da iz vune ispadaju vlakna i šire se prostorom. Posljednji korak je estetska dorada. Spremnik ćemo oblijepiti pomoću samoljepive tapete kako bi izgledao malo prihvatljivije za prostor u kojem boravimo. Ovo naravno nije jedini način da se izradi solarni spremnik.
Samograditelji diljem svijeta su vrlo kreativni u pronalaženju još jeftinijih i jednostavnijih rješenja u gradnji solarne opreme. Recimo, izmjenjivač topline možete izraditi tako da umjesto bakrene spirale u vodu ubacite nekoliko rebara starog aluminijskog radijatora. Jedan mogući dizajn za situaciju kada niste u mogućnosti držati solarni spremnik na povišenom je ugradnja manjeg tlačnog spremnika unutar većeg koji nije pod tlakom. Ako imate dostupan spremnik od električnog bojlera od recimo 75 litara, možete ga okrenuti naopačke i uroniti u veći spremnik. Na taj način se ostvaruje mogućnost da imate veće skladište solarne topline od 200, 300 pa čak i više litara. U tom slučaju taj veći spremnik ne mora biti od nehrđajućeg čelika jer u njemu ne stoji voda koju ćemo trošiti. Mana ovakvog sustava je što vam je za to potrebna jako velika količina solarne tekućine, no i to se može izbjeći ugradnjom izmjenjivača topline. Metodama sličnim opisanim u ovom videu mogu se izraditi spremnici stvarno velikih kapaciteta. Samograditelji nerijetko koriste drvo obloženo plastičnom folijom kako bi izradili spremnike veličine 500 ili čak 1000 litara. Recikliranjem starog metalnog spremnika za lož ulje možemo izraditi golemo spremište od nekoliko tisuća litara koje čak u zimskim mjesecima može osiguravati dio topline za zagrijavanje prostora.